Kao što je najavljeno, točno u 18 sati osvjetljenje je uključeno ovdje na brdu Hum, a riječ je o projektu osvjetljavanja važnih objekata u kantonu Sarajevo koje financira Ministarstvo komunalne privrede i infrastrukture ovoga kantona. Rasvjeta koja je postavljena na ovom objektu mobilnog je karaktera, što znači da će se moći koristiti u osvjetljavanju drugih važnih kulturno-povijesnih objekata u kantonu Sarajevo. Kada je riječ o samom objektu i televizijskom predajniku, Radio Televizija Bosne i Hercegovine uz podršku grada Sarajeva zaključila je ugovor sa ponuđačem koji će obnoviti ovaj objekat i pustiti ga u funkciju. Televizijski predajnik Hum izgrađen je tokom 60. godina prošlog stoljeća, kada je izgrađen na ovoj nadmorskoj visini od 812 metara. Tokom 80. godina objekat je dograđen kada je napravljen novi televizijski predajnik visine 78,5 metara. 1992. godine, tokom ratnih događanja u Bosni i Hercegovini, objekat, ali sam televizijski predajnik u određenoj mjeri su bili devastirani, međutim, emitiranje javnog servisa niti jednog dana nije bilo prekinuto. Televizijski predajnik na Humu je jedan od simbola grada Sarajeva te predstavlja glavni komunikacijski čvor u našoj zemlji.